Poštovani gosti i dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli na otvaranje prvog Sinestar dječjeg festivala. Nadam se da će festival prerasti u tradiciju i nastaviti s rastom iz godine u godinu. Evo, veselim se biti članom žirija i otvoriti prvi dječji festival Sinestar u Kinima. I napokon proglašavam prvi dječji festival otvoren. Hvala. Oduševljena sam i festivalom i današnjim otvorenjem. Tu sam sa dvije kćeri konačno obe. Pa zgodna ideja, mislim da su djeca najvažnija, ona su uživala, bilo im jako lijepo, bar vidim po njihovim reakcijama da su uživali pun pogodak. Prekrasno mi je, pošto je to tek prvi put i baš sam sa Brankom razgovarala i svi su se odazvali i svi su spremni. Ja mislim da je to lijepo jer kod djece uvijek sve funkcionira i mislim da je to baš nešto lijepo jer njima se treba najviše pružiti. Evo, drago mi je da smo vidjeli mlade glumce kao dečki koji su otvorili festival. Predivan je festival i samo molim Boga ne izgubim svoje dijete na ovom festivalu, samo malo. Neću, valjda tu je negdje, ali super je ideja, stvarno fenomenalno, zato što ja volim filmske festivale, ali ovo je stvarno nešto novo i mislim da se mojim klincima jako svidjelo. Pa ideja ovakvog jednog festivala je sjajna i ovakav sadržaj je uvijek odličan. Za djecu pogotovo je bitan i nama roditeljima, tako da možemo djeci pružiti jedan zanimljiv, drugačiji sadržaj, pogotovo sada vjerujem i za onu djecu koja su na školskim praznicima. Evo, ja imam djevojčicu, jednu od 2,5 godine i ovo je njezin prvi susret sa kinom i ona je oduševljena i sigurno ćemo doći opet. Hoćeš doći još u Sinestar? Da. Mislim da je jako dobra ideja uopće napraviti ovakav festival, da potaknemo djecu od najmanje dobi da gledaju filmove i da idu u kino. Vidjela mi se zvončica, imam ja doma isto crtić Mončiću i jedna čuvica na mom crtiću i ona i zvončica i one su si bile prijateljice. Dječjem festivalu mi bilo odlično. Stvarno, i meni, ja sam pogledao jako puno filmova. Članovi žirija mogli smo pogledati 8 filmova. Od koliko? Od 14. Sviđalo mi se kad su puštali mali crtić koje su djeca radile. Meni su 3 najbolja, Diže se vjetar, Mapeti u bijegu i Rio 2. Meni je daleko najbolji Vjetar se diže. Onda, dobro mi je Rio 2, ima puno muzike, boja i tako. I možda Tarzan. Na kraju smo se ipak odlučili za Rio 2! Da, većina pobjeđuje.